prije svega stori jedan glamur, savršenstvo glamura, on je zaista to. Ova kreacija već bila nošena jednom, ali do sljedeće ću nositi ovu. Ja sam rođena sa glazbom. Glazba je moja ljubav od djetinjstva. Kasnije je postala moja profesija, ali nikada nije prestala biti ljubav. Svakako da mi je velika čast što sam pozvana, još veća što eto, dodjeljuju mi tako jedno visoko priznanje kojemu se svaki put veselim, bez obzira koliko ih već imam. Uopće nije bitno. Svaki novi je najbolji. Ja volim ljude i ljudi vole mene i to je to. Ja.